Gomnaida, govnušinu pripjevati, spravite pjesni moje. Nećete se izmrljati za sve, er gnusno djelo to je, čim svuciva zrak sunčani. Vaš si govnen, kneže, usroni. Govnene su riječi tvoje, govnena su tvoja djela. U nosu ti govna stoje, govna su te odsvud splela u ustje gdje sto hrani. Vaš si govnen, kneže, usroni. Sve je tijelo tve govneno, po svemu činu govnen ti si, a u gaćah usmrđeno mješte zvonca govno visi. Smrade ti iz repa istiskani, vaš si govnen, kneže, usroni. Tako infame imaš pare, rilica ti tako smrdi, kako župska kad magare mlade trave sito prdi, kako goniti mas podrani. Vaš si govnen, kneže, usroni. Iz govnena fjata tvoga, gdje ti kimci brodom vrbe, ustim kako iz brljoga, pljuje žape, rigaš crve. Zatisnite nos, građani, vaš si govnen, kneže, usroni. Kad ti ver se hoć činiti, govna usti mrigaš tada. I končete govoriti, ne pristaješ pune gada. Smiješni zvjerče i pogani, vaš si govnen, kneže, usroni. Kud se ja sam zaletio? Kud srnete moji versi, govna grizac merdonio, ove hvale nedostoji, svijem gnusobam impratani. Vaš si govner, kneže, usrani. Džestro će ti mješte groba, pa ka s ovijem pismom biti. Ovdje leži od gnusoba merdo, doktor glasovi. Bježi od ove svak pogani, vaš si govnen, kneže, usroni. Govneni će tu i popovi, videć da si tako resan, sprva u način kantat ovi, više tebe ovu pjesan. U govno se, govno stani, vaš si govnen, kneže, usroni.